Naša tvrtka nalazi se u gradu Wenzhou u Kini, a osnovana je 2008. Naša tvrtka proizvodi zidne prekidače, utičnice za produžni kabel, noćna svjetla, bežična zvona na vratima, dozatore sapuna i ostale proizvode za kućanstvo. Linija proizvoda bogata je i isplativa. Naša tvrtka ima mogućnosti dizajna i razvoja proizvoda, a sve proizvode razvijamo sami. Tvrtka je opremljena radionicom za kalupe, radionicom za ubrizgavanje, naprednom linijom za montažu i poluautomatskom opremom. Možemo poduzeti OEM ili ODM kako bismo osigurali vrijeme isporuke i kvalitetu proizvoda. Radujemo se suradnji s vama.